Mislim da nije dobro ovo što se krenulo u arhitektonski zapravo natječaj, a nekoliko tjedana pred izbore. Mislim da isto tako parcijalna rješenja oko rušenja istočne tribine zbog statičke sigurnosti, navodno sada, koja je dodatno narušena ovim zadnjim potresima u prosincu, mislim da nisu dobre. Znači, mi smo jako puno lupali već novca u takozvanu obnovu Maksimirskog stadiona. Sjetit ću vas da to negdje između 700 milijuna, 800 milijuna kuna. Naša procjena je da završimo tu obnovu trebalo ulupati još 700 milijuna kuna, a rušenje postojećeg stadiona i gradnja novog za nekih 30 tisuća mjesta košta 450 tisuća. U tom smislu nisam vidio, mislim da postoji konsenzus svih opcija koje se ušli u gradsku skupštinu da se ide u partnerstvo sa Dinamo, da grad Zagreb ne financira iz svog proračuna gradnju novog stadiona. Međutim, isto tako vidio sam više političkih opcija koje su insistirali na ovim kriterijima transparentnosti i demokratizaciju grada. Budući da je to vrijedna gradska imovina i podsjeća gradska skupština mora donijeti odluku što je vrijednija od prilike.